Upravo tako, Adisa, usvojeni su zaključci nakon hitne sjednice Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine koja je održana danas u Sarajevu, a sve zbog audio snimke na kojoj Milan Tegeltija, predsjednik Visokog sudskog i tužilačkog vijeća, navodno razgovara sa bivšom članicom ovog tijela Milijanom Buhom da njena sestra bude postavljena za suca Osnovnog suda u Bijeljini. U zaključcima se između ostalog navodi da tužilaštvo Bosne i Hercegovine treba preispitati navodno nezakonito snimanje članova Visokog sudskog tužilačkog vijeća, zatim da se članovi VSTV-a ne mogu izjasniti o odgovornosti Tegeltije na osnovu objavljenog sadržaja, te zaključak na kojeg se danas i najviše čekalo, a to je da je došlo do narušavanja partnerstva s međunarodnim institucijama zbog posljednjih dešavanja u VSTV-u i zbog toga je zatraženo od Tegeltije da razmotri mogućnost ostavke. A što je sam Milan Tegeltija rekao o takvoj mogućnosti, poslušajmo u njegovoj izjavi. Vidite sami da sam glasao za sve ove zaključke, jer smatram posebno ova prva dva da su potpuno opravdana, a treći proizilazi iz većinskih diskusija na savjetu. I onda je potpuno prirodno da na osnovu takvih diskusija ja razmotrim podnošenje ove stavke. Podsjećamo, na današnjoj sjednici hitnog karaktera 9 članova Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine od Milana Tegeltije zatražilo je njegovu ostavku. Međutim, on je na samom početku sjednice negirao autentičnost audio snimke, rekao je da je ona montirana, nevjerodostojna i nezakonita, što je i sam spreman dokazati na poligrafu. Također, Tegeltija je danas tijekom sjednice spomenuo direktora obavještajne službe u Bosni i Hercegovini i rekao da ga je i on sam upozoravao da ga se već duže vremena prati i uhodi. Članica Visokog sudskog tužilačkog vijeća Berina Alihođić poručila je da je poljuljano povjerenje u predsjednika Milana Tegeltiju te da je njegova ostavka nužna. Smatra da snimak jeste napravljen nezakonito, ali da može biti objavljen ukoliko je to u interesu javnosti, te da ona sama vjeruje u autentičnost ovog audio zapisa. Najviše rasprave se danas vodilo između Tegeltije i članice VSTV-a Biljane Simeunović, koja je također zatražila njegovu ostavku. Rekla je da afere u njegovom mandatu se događaju jedna za drugom, te dodala da izjavu da se Tegeltija osjeća nesigurno u federaciji ničim nije argumentirao. Monika Mić, članica Visokog sudskog i tužilačkog vijeća, je istaknula da je očigledno da će ovom vijeću biti potpuno nemoguće dalje obavljati važne zadatke, a posebno kada su u pitanju reforme zbog svih ovih okolnosti. U raspravu se uključio i međunarodni savjetnik VSTV-a, koji je također rekao da je najlogičnije da Tegeltija podnese ostavku u interesu ove veoma važne pravosudne institucije. Tri članice koje su s druge strane Tegeltiji dale podršku su Jadranka Stanišić, Duška Bogojević i Željka Radović. Podsjećamo na kraju još jednom da je Visoko sudsko i tužilačko vijeće već neko vrijeme pod budnim okom domaćih i međunarodnih zvaničnika. Primjerice, američko veleposlanstvo u svojoj reakciji istaknulo da je Visoko sudsko i tužilačko vijeće u Bosni i Hercegovini u kritičnom stanju, te da je neophodno što prije vratiti povjerenje u ovu pravosudnu instituciju, a i sam visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Valentin Incko nedavno je zatražio ostavku predsjednika Milana Tegeltije.